Dobar dan, poštovani gledatelji. Za razvoj poljoprivrede u Slavoniji i Baranji neizmjernu važnost ima Osječki fakultet agrobiotehničke znanosti, koji slavi 64 godine svog postojanja i rada. Najstariji je to i najveći fakultet Osječkog sveučilišta. Na svečanoj sjednici fakultetskog vijeća uručene su dekanove nagrade i pohvale najboljim studentima, te priznanje i zahvalnice profesorima i poslovnim partnerima. Poručeno je kako je cilj, misija i vizija nastaviti uzlaznim trendom, kako u nastavnom, tako i u znanstvenom i istraživačkom radu. Svakako da ovom prilikom se prvenstveno želimo zahvaliti našim nastavnicima koji su neumoljivo dali cjelokupni svoj trud, rad i svoje strpljenje u stvaranje novih generacija naših studenata, prenošeći svoje znanje i vještine, a isto tako s druge strane trebamo se zahvaliti našim studentima koji su hrabro prepoznali značaj i ulogu i važnosti same poljoprivrede, znajući kako koliko klimatske promjene, koliko globalna potreba za samom hranom postaje biti sve važnija i koji su se evo smjelo uputile u znanstvena istraživanja, u nove spoznaje i nove vještine u kojima će svoja znanja i svoje vještine prenijeti što na svoja poljoprivredna gospodarstva, što u sam sektor poljoprivrede i doprinijeti da sutra možemo svjedočiti da će naša poljoprivreda biti puno uspješnija, da će naši poljoprivrednici ostvariti još veći dohodak i da će na kraju krajeva ruralni prostor zasigurno ostati pun, a ne prazan. Prigodom obilježavanja Dana gradske biblioteke Subotica u posjet Osječkoj gradskoj i sveučilišnoj knjižnici stigli su njihovi knjižničari. Tijekom susreta potpisan je ugovor u suradnji ove dvije ustanove. Korek je to prema ponovnoj razmjeni znanja i iskustva i unapređenju rada na području knjižničarstva i informacijskih djelatnosti kroz niz aktivnosti od seminara do izložbi. Nekada je postojala SOS biblioteka, to je Subotica, Osijek, Sombor. Znači, želimo da širimo našu saradnju. Naša saradnja će biti vezana za programe, za seminare. Znači, to je dobro i za našu, a i za osiječku kolektivu što se tiče bibliotekara. Suradnja se sastoji u razmjeni stručnjaka, građe za potrebe hrvatske knjižnice, budući u gradskoj knjižnici u Subotici uz Mađarsku imaju i hrvatsku knjižnicu i hrvatsku knjižničarku, tako da je ta suradnja kroz tu suradnju, nabavu građe, sudjelovanje na stručnim skupovima, okruglim stolovima, izložbe, jedna izvrsna partnerska suradnja tri ustanove. Svjetski je dan kravate. U Osijeku ga je prigodno obilježila grupa prijatelja koja je simbolično postavila kravatu na spomenik prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu na Trgu slobode. Kravata se smatra izvornim hrvatskim proizvodom, a podsjetili su da se raširila Europom u 17. stoljeću posredstvom hrvatskih vojnika u 30-godišnjem ratu, na kojima je postala prepoznatljiv modni detalj. Ta tradicionalna plaćenička odora sa vezanim marama oko vrata prihvaćena je prvo na francuskom dvoru i poslije postaje modni odjevni predmet kao simbol kulture i elegancije. Brzo ju je usvojila Europa kao modni detalj, a kasnije i sam kulturni svijet. Hrvatski sabor iskazao je kravati posebnu počast proglasivši današnji dan 18. listopada danom kravate. Ovog vikenda počinje nova sezona elitnog razreda Hrvatske futsal lige. Osječki klub pod novim imenom Kandit Osijek ima visoke ambicije sa stranim pojačanjima. Već sutra ih u dvorani Zrinjevac u prvom kolu očekuje derbi s Dubrovačkim Skverom, a utakmica se igra od 20:30. Mislim da ulazimo u sezonu sa visokim ambicijama. Prvenstveno tu mislim na podizanje našeg kluba na viši nivo i naravno očekujem da kroz nadolazeće godine, to nam je svima cilj, da krenemo napokon, da Osijek krene i u prvoligaškom društvu na lov na trofeje.
Stigli smo do prognoze. Vrijeme će sutra biti djelomično sunčano. Na zapadu Slavonije ujutro uz ponegdje više oblaka. Vjetar slab do umjeren istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura će se kretati između 7 i 10, a najviša dnevna od 15 do 18 stupnjeva. U nedjelju će biti pretežno sunčano. Puhat će slab do umjeren istočni i jugoistočni vjetar. Temperatura ujutro od 4 do 7, danju od 15 do 17 stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala na pozornosti i doviđenja.